Kakva je situacija u vašem klubu? Odlična. Mi smo klub tri žene. Dakle, prvi ženski klub. Ja odlično surađujem i sa gospođom Dalijom Orešković i sa gospođom Marijanom Puljak, a sve ono što se eventualno dešava u okviru centra, to vam je kao u nekoj obitelji, to oni moraju riješiti. Vidite li vi da zapravo svi zajedno možete na izbore sljedeće godine? Dakle, izbori, sljedeća godina je ona famozna godina izbora. Najteže vam je sjest za stol i razgovarati. Ono što ja inzistiram i što ću inzistirati je sljedeće, a to je. Naš interes treba biti da zaista ovaj HDZ koji zemlju doživljava kao osobno leno, koji proračun doživljava kao osobni bankomat, koji ide iz korupcijske afere u korupcijsku aferu, koliko ih već ima, to više ne može nitko od nas ni prebrojiti, niti bilo šta drugo, da više nema prilike vladati, namjerno koristim reći vladati, ne upravljati ovom zemljom. I konačni cilj to treba biti. Na koji način treba izaći na izbori? Izbori su matematika. Jednu stvar koju apsolutno znam, a to je da moramo, da izlaznost mora biti što veća, jer kad je veća izlaznost, onda naravno su i šanse veće. Da li je to varijanta, jedna velika nekako basica koalicija ili ići u nekakve dvije ili tri grupe, to treba još razgovarati, ali ti razgovori trebaju negdje s jeseni biti gotovi i tad krenuti dalje. Sjesti za stol, razgovarati, znate što je najvažnije? Maknuti osobne sujete. Ali više sam vas pitala na ovaj dio gospođa Orešković, gospođa Pulja, odnosno i gospodin Pulja, znači centar, mislite li zapravo da će oni moći? Pa ja tu, dakle, kao i u bilo kojim, oni su stranka, oni ako imaju bilo kakve prijepore, to trebaju riješiti unutar sebe i ja se tu ni najmanje niti mislim, niti trebam petljati, a još manje davati savjete. Dobro, ali što, kako vidite to što gospođa Orešković javno napada gospođu i gospodina Puljak za sve ono što su oni kritizirali u kampanji, da se oni sada isto tako ponašaju? Kao što sam rekla, ja mislim da nije dobro da se javno napada, mislim da treba sjesti i vidjeti da li se zajedno može dalje i vidjeti pod kojim, ako ide dalje, pod kojim uvjetima ili ne, ali to je stvar koju oni mogu riješiti. Ja tu niti savjetom, niti bilo čim namjeravam sudjelovati. Znate, ja sam bila u jednoj ozbiljnoj stranci koja se zove HNS. Na nas sve koji smo tamo bili, izlazak iz HNS-a sigurno je ostavio traga i ostavio krajnju liniju na toj stranci koja zapravo je maksimalno marginalizirana. Ja znam što to znači i ne treba niko savjetovati sa strane. Oni to trebaju međusobno riješiti. Dakle, oni su zajedno se našli za ove izbore koji su bili i jednako tako ovo trebaju riješiti. Moj savjet je sjesti i riješiti. Dobro, ali gospodin Puljak reagirao ispravno kada je Ma ja ću vam reći što ja zapravo o tome mislim i nemam nikakvih dilema to reći. Dakle, svako koji je iz političkog spektra kojem ja pripadam i nalazi se u izvršnoj vlasti i napravi nešto što nije dobro, ja apsolutno to loše doživljavam iz jednostavnog razloga što to daje lošu sliku na nas sve sa porukom svi ste vi isti. I to jednostavno nije dobro. To vam je kao kad uđete u mesnicu. Imate mesara koji je prepun svih onih mrlja i se s tim bavi, bavi se mesom. To neće niko primijetiti. Ali ako uđete i kraj njega stoji čovjek koji ima bijelu onu kutu i samo jednu mrlju, to će svi primijetiti. I to vam je jednako tako to. Ovo što sam rekla, dakle sve ovo što se dotiče HDZ-a, sve onako prema veze, to je HDZ. Prema tome, kad ste u izvršnoj vlasti, morate biti oprezni i to vam se ne smije događati. Dakle, isti čas je trebalo reći da nismo dobro napravili, trebamo ponoviti, dakle treba odraditi javni poziv i odraditi kako treba. Ovo ne možete opravdati. Dakle, postoje stvari koje ne možete opravdati. Puno poštenje je reći, pogriješili smo, ispravit ćemo, nego ići opravdati nešto što se ne može opravdati.